Dobar dan svima koji nas gledaju na Fejsu. Nalazimo se u Ninu, dan nakon povijesne, nevjerojatne, ogromne poplave koja je pogodila zadarsko područje. Teško je reći koji je grad, koje je mjesto, koji je dio Zadra i okolice najteže poplavljen, ali RTL televizija, Vijesti HR, trenutno nalazimo se uživo u Ninu, malom, povijesnom, kraljevskom hrvatskom gradiću koji je pretrpio itekako veliku štetu. Dakle, ono što je najbitnije za reći, to su dva mosta. Mi se nalazimo na jednom, oba dva mosta su stradala. Dakle, evo, počet ćemo s ovim mostom na kojem smo mi, to je povijesni most 16. Jedan je iz 16. drugi je iz 17. stoljeća. Ovaj koji vidite je trenutno zatvoren. Ljudi ne smiju ići preko njega jer pogledajte koliko je to bila snažna bujica, koliko je voda bila jaka kad je napravila ovakvu štetu na ovom mostu. On se može u svakom trenutku urušiti, tako da je gradska vlast naredila da se ne ide preko njega. Kao što vidite ovdje, Marko će vam sada pokazati, naš kolega Marko Pustišek, lijepo kako zapravo vidite ogradu. Pokušavaju turisti preći, gradske vlasti nikome ne daju. A što se tiče ostatka Nina, to je dakle tek problem. Jedno vrijeme je Nin bio skroz odsječen. Drugi most, također jedan povijesni most, ne možete ga vidjeti, on se nalazi s druge strane, je skroz uništen. Ako vas to zanima kako izgleda, onda ostanite uz nas u RTL-u. Danas ćete to jako lijepo vidjeti u prilogu Josipa Antolića. Ja i Marko smo to danas snimili. Što se još događa u Ninu? Kažem, jučer je bio skroz odsječen i jučer je ovaj tu most na kojem se mi sada nalazimo bio skroz potopljen, dakle nije se moglo prijeći, onda evo jasno vam je koliko se voda povukla, ali i dalje je to problematično. Koliko problematično najbolje govori činjenica da je vojska danas ovdje došla u Nin. Oko 120 vojnika Hrvatske vojske je na terenu i moram reći da rade doista sjajan posao. Evo s one tamo strane, okrenut ćemo se da vam pokažemo, tamo nekih 200 metara u daljini je ta jedna cesta koja je, to je treći dio, znači uz ova dva mosta, to je treći način koji možete doći u Nin. Ta cesta je i dalje poplavljena. I tu zapravo je cijelo jutro djelovala amfibija Hrvatske vojske, to je jedno vojno vozilo koje može prevesti 10 tona tereta. Amfibija je prevozila i bagere i spašavala kamione, vatrogasna vozila, civilna vozila koja su bila zarobljena ovdje. Sad više nema ni jednog vozila koje je zarobljeno, ali voda se još uvijek nije skroz povukla iz Nina. Dakle, to je što se tiče Nina. Što se tiče Zadra, tamo se situacija poboljšava, ali ogromna šteta, doista ogromna šteta. Poplavljeni kafići, poplavljena bolnica, dakle, centar Supernova, shopping centar je jako stradao. Sad sam dobio jedno priopćenje centra Supernova gdje se govori da se tamo 5 vozila je stradalo, skroz su bila potopljena, bili su nevjerojatni kadrovi. Opća bolnica Zadar, centar intenzivne njege koji je tek obnovljen, također je stradao. Supernova je poslala to priopćenje, kažem, u kojem navode da će dati 40.000 kuna za obnovu, jedna ovako društveno odgovorna gesta za obnovu bolnice Zadar koja je stradala. Što se tiče Zadra, kažem, doista je bio veliki kaos jučer. Sva sreća da nitko nije stradao, da nitko nije izgubio život, niti je jače stradao. Bilo je tu nekih manjih ozljeda i naš kolega Goran Latković na poslu je malo stradao, ali on će se vratiti pred kamere. A što se tiče, još htjeli smo spomenuti jednu situaciju u Zadru, a to je kolektor. Zapravo, evo, možda, kad već ovdje stojimo, ovo je izlazak iz Nina, vidite, ne možete proći ovim mostom. Mi na svoj rizik, naravno, stojimo ovdje, moramo raditi svoj posao. Što se tiče kolektora, dakle, ili pročišćivača vode u Zadru, tamo je zapravo najveći problem bio sinoć. Bio je potopljen i to je jedna potencijalna ekološka bomba u Zadru. Vojska je cijelu noć radila na raščišćavanju kolektora, on još nije proradio, a zadnja informacija koju vam želim reći svima koji nas pratite na Facebooku, koji nas gledate na Vijesti HR i koji ste iz Zadra, kojima je ta informacija nešto znači, vratila se upotreba vode. Znači voda se u Zadru opet može piti, to je dobra informacija, korisna informacija, ne mora se više prokuhavati. I evo, Zadar i područje se lagano vraća u normalu, ali evo, hodao sam danas ja kroz Nin, evo Marko mi pokazuje da pokažemo na ovu stranu. Marko, nema problema, pokazat ćemo. Znači ovo je ulazak u stari grad i nekoliko restorana i kafića, štandova sa robom, sve je potopljeno. Za najzanimljivije kadrove, ono zapravo kako je to izgledalo sinoć, sve zapravo cijelu sliku, cijele te priče, sve detalje, sve elemente, ostanite uz nas, gledajte nas u 18:30, gledajte vijesti Ivana Vrdoljaka u 16:30, pratite nas i na Facebooku naravno, jer RTL danas traje 60 minuta, RTL danas je duži, zanimljiviji, RTL danas će vam ponuditi sigurno ugao priče kakvog još do sada niste vidjeli i nećete sigurno pogriješiti ako ostanete uz nas svih sat vremena. Trajamo od 18:30 do 19:30. Evo, toliko iz Nina i okolice Zadra od mene i mog kolega Marka Pustišeka. Vidimo se, bok.